Evo, mi se nalazimo u zgradi općine Kijevo i s nama je načelnik Martin Ercegovac. Dobar dan. Dobar dan. Evo, mene najviše zanima, s obzirom da sam i sam ljubitelj prirode, evo, znamo sami da je se nedavno ova predivna planina sjeverno od Kijeva, Dinara, proglasila parkom prirode i sad se postavlja administrativno pitanje kome će pripasti to sjedište budućeg parka prirode. Šta vi kažete? Prije svega, drago nam je da ste nas posjetili. Evo, pozdravljam sve gledatelje i čitatelje. Pa evo, ja kao mlada osoba, načelnik ove općine, male, zanimljive općine sa puno neiskorištenih resursa, svom dušom i tijelom se zalažem da sjedište parka prirode bude u našoj općini. Argumenti koje dajem za tu izjavu su prvenstveno povijesne naravi, gdje smo mi kao općina 2006. godine prvi potakli temu, prvi krenuli sa zaštitom prirode ovoga kraja i sa jedinim ciljem da se očuva ova prelijepa priroda i ova prelijepa okolina u kojoj se mi danas nalazimo. Općina Kijevo je sve svoje resurse, sve svoje financijske mogućnosti i svoga i onako skromnog proračuna od 2006. na ovamo uložila da bi se mi danas nalazili ovdje gdje jesmo, u ovom predivnom prostoru parka prirode. Dakle, moj je dojam, evo koliko sam vas shvatio, 15 godina se bavite tim projektom, u početku ste možda bili nesvaćeni, ali kako je vrijeme odmicalo i kako je taj projekt sve više bivao izgledniji i nekako su se i drugi sve više uključivali? Pa ja se ne bi složio s vama, drugi su se uključili tek kad je priča bila gotova, a da pače u samom početku, svi drugi kojima se ponudila suradnja, kojima se ponudio neki programski kapacitet Dobro. I tako dalje, da bi zajedničkim snagama zaštitili prvenstveno ovu prirodu, oni su, da ne kažem, smijali se tome i jednostavno tu ideju odbijali i nisu shvaćali da jedno malo Kijevo ima entuzijazam, optimizam, želju i snagu da to iznese i danas sutra dođemo do ovoga gdje smo sada. Šta vam je značila vijest da je se Dinara proglasila parkom prirode? To nam je puno značilo i tu nismo napustili našu izvornu ideju i smatramo da će se proglašenjem parka prirode ova priroda još više zaštititi i sve endemske biljne i životinjske vrste novim studijama, novim istraživanjima, da će se sve više i više rasprostraniti i širiti na ovome kraju. Mala ste općina, 200 nešto stanovnika, taj nekakvi aktivni turizam puno bi značio ne samo za vas, nego i za velik dio Zagore. Na koji način se mislite uključiti u te nekakve trendove koje dolaze vezane i uz izlete, uz planinarstvo i ostalo što nudi taj aktivni turizam? Općina Kijevo je izrazila svoju spremnost za aktivni turizam i sve naše snage i nade su usmjerene u aktivno promoviranje turizma i poticanje našeg lokalnog stanovništva u otvaranje i proširivanje svoje OPG i turističke ponude i smatramo da sa radišnim ljudima našeg malog mjesta koji su samo kroz 20. stoljeće puno propatili i tri puta iz ničega stvarali nešto, da oni imaju sposobnost da se u Kijevu život digne na razinu više. Zadnje pitanje, za one koji možda nisu posjetili Kijevo, zašto bi uopće neko posjetio Kijevo? Pa Kijevo ima puno prirodnih ljepota, Kijevo ima jedan veliki povijesni značaj na razini naše Republike Hrvatske, Kijevo je mjesto biloga cvitka, Kijevo je mjesto koje je toliko spominjano kroz povijest i Kijevo je mjesto koje želi u budućnosti iskoristiti sve one resurse i sve one kapacitete s kojima raspolaže, a smatram da svaki posjetitelj kao takav će prepoznati tu ljepotu i promovirati je bilo u svijetu, bilo u Hrvatskoj. Hvala. Hvala vam.